Razina vode u Mrtvom moru je 430 metara ispod razine mora i pada brzinom od oko 1 metar godišnje. Vrlo uznemirujuća činjenica. Što čini ovo more tako privlačnim? Mrtvo more se nalazi na Bliskom istoku. Njegova zapadna obala zapljuskuje Izrael, dok istočna obala pripada Jordanu. Obale Mrtvog mora nalaze se 436 metara ispod razine Svjetskog oceana, što ga čini najnižim područjem zemljine površine na čitavom našem planetu. Istodobno se razina vode snižava za oko 1 metar svake godine. Mrtvo more je ograničena vodena masa bez pristupa Svjetskom moru. Prima vodu uglavnom iz rijeke Jordan, na čijem su se obalama odigrali mnogi događaji opisani u Bibliji. U njega se uljeva i nekoliko manjih rijeka i povremenih vodotokova. Regija u kojoj se nalazi Mrtvo more odlikuje suha pustinska klima. Padaline su iznimno rijetke, a sunčano vrijeme traje gotovo tijekom cijele godine. Najniže temperature bilježe se zimi, kada se zrak ohladi na plus 18 stupnjeva Celzijusa, a najviše temperature javljaju se ljeti, kada termometar poraste na plus 40. Temperaturni režim jezera je također stabilan. Zimi se voda rijetko hladi ispod 24 stupnja, a ljeti doseže do 35, što vam daje mogućnost da uživate u kupanju u bilo koje doba godine. Najbolje vrijeme za opuštanje u odmaralištima na Mrtvom moru je proljeće i jesen, kada vrućine nisu tako intenzivne. Mrtvo more, unatoč svom imenu, zapravo je jezero, jer kao što sam rekao nije povezano sa Svjetskim morem. Nazivali su ga raznim imenima. Stari Židovi su ga zvali Slanim, Istočnim i Sodomskim morem, Grci i Rimljani Asfaltnim, a Arapi Smrdljivim. Jezero je nastalo na mjestu drevnog jezera Lisan, koje je prije oko 25.000 godina zauzimalo cijelu tektonsku depresiju El Gore. Prije otprilike 10 do 14.000 godina razina vode u jezeru Lisan je pala, te je Mrtvo more dobilo svoj sadašnji oblik. Njegova je površina oko 609 kvadratnih kilometara. Maksimalna dužina mu iznosi 50, a širina 16 kilometara. Dubina Mrtvog mora također je mala, maksimalno 295 metara. No ipak nije najpliće, s obzirom da je dubina Azovskog mora samo 13 metara. Ali u pogledu saliniteta, Mrtvo more je apsolutni lider među svim vodenim masama na svijetu, jer ima do 340 promila, odnosno 340 grama soli po litri vode. To je 8 puta više nego u drugom najslanijem moru na zemlji, Crvenom, koje ima 42 promila. Međutim, u Crvenom moru cvijeta život, dok u Mrtvom moru visoka koncentracija soli čini ga praktički neprikladnim za opstanak većine životnih oblika. Prvi i glavni razlog presušivanja Mrtvog mora je sve manja količina vode u rijeci Jordan. Nekada je ova velika rijeka opskrbljivala Mrtvo more vodom, ali sada se pretvorila u zagađeni potok. Sredinom prošlog stoljeća Jordan je iz Galilejskog jezera u Mrtvo more donosio oko 1300 milijuna kubičnih metara vode godišnje. Sada se ta količina smanjila na samo 10% od spomenute nekadašnje količine. Dimenzije su mu male, kako za more, tako i za jezero, a nastavlja se i dalje smanjivati zbog ljudske aktivnosti. Znanstvenici pretpostavljaju da će u potpunosti nestati za 700 do 900 godina. Ova veličanstvena vodena masa, zahvaljujući svojim jedinstvenim svojstvima, oduvijek je bila pravo prirodno čudo. Međutim, sada je na rubu ekološke transformacije koja bi mogla zauvijek promijeniti njegovo lice. I što je najvažnije, ima li nade za njegov spas? To je bilo sve, prijatelji. Lajkajte ako vam je i ovaj video zapis bio zanimljiv, napišite svoje komentare i vidimo se uskoro.